Na samom smo vrhuncu toplinskog vala. Temperature iz dana u dan sve više rastu, a kako najavljuju meteorolozi, za vikend će biti najgore. Mi zato idemo vidjeti kako se Šibenčani nose, odnosno kako podnose ove velike vrućine. Dobro, nije strašno. Pretpostavljam ne izlazite na najjače sunce? Ne, sigurno. Neki recept ovako kako da se olakšate? Pa nema ga, pit puno tekućine i to je to. I čeka da prođe? Je. Pa, držim se upustava. Gdje god mogu uhvatim hlada, kad izlazim van zaštitim glavu i ramena, ovaj dio koji je otkriven, pokrijem malo više ruke, dosta tekućine i... Raslađivati se, kako je to moguće? Točno. A kako kad? Nekad bolje, nekad gore, sad bižim kući. Znači ranije obavite što imate i onda... Hvala Bogu, nego kako? Ne možemo drugčije. A kako vi možete izdržati tako raditi? Zato što moram. A kući klima, ili tako ili uz more? Što vam je draže? Pa, mi jedno i drugo, znate. Malo i more i klima, a klima radi uvijek, nema to. Pa sasvim solidno. Ništa. Ne smeta vam? Pa smeta svakome, ali možda ne toliko koliko nekome drugome. Evo, ne možemo se ni u moru raskladiti, more je čak pretoplo. Kako kome, meni je taman sada. Vama odgovara? Meni odgovara. Kako vi izdržavate ove velike temperature? Aj, kaj većina naših sugrađana. Teško. Ja bolje recimo osobno da je sada 5 stupnjeva nego da je 30. Smeta li vam zdravlju recimo? Za zdravlje nisam osjetio da mi smeta u fizičkom smislu, ali osjećaš uveć umor jer se ne možeš odmoriti do ujutro. I kako se vi pomognete, kako se rasladite? Savjet neki evo. Evo ovako, kad dođem kući, ne izlazim uopće vanka, imam klimu i gledam televiziju. Odlično se osjećam, baš mi paše toplina. Lipo mi ovako kad mogu izaći sa cvikama i tako to. Znači što vruće to bolje? Je. A raslađivanje i to? Ma neka to, napravim promaj i to je to.